Evo nas i do, da tako kažemo, možda i šlagera večeri. Gledatelji u Čulama imali su priliku da u okviru posljednje uvodne borbe vide i klasični boksački obračun između Damira Belje i Petra Maukovića. Mostarac Beljo. Momak koje vidite sa crvenim rukavicama u crvenom kutu. Šesterostruki je prvak Bosne i Hercegovine, osvajač mnogih internacionalnih natjecanja, a također je član profesionalnog talijanskog kluba Dolce & Gabbana Milano Thunder, koji je jedan od sudionika WSB lige. Beljo je, vjerovali ili ne, do sada odradio nevjerovatnih 98 borbi, a u njih 70 pobjedu je izborio nokautom. Ovdje se malo spotaknuo, ništa strašno. Njegov protivnik sa plavim rukavicama, Mauković iz boksačkog kluba Vojvodina iz Srbije, koji je višestruki prvak Vojvodine i reprezentativac Srbije u boksu. U prvoj rundi gost iz Vojvodine pokazao je puno više od renomiranijeg protivnika našeg Belje. A krajem prve runde ljevicom je poslao Belju na pod. Iznenađujući za Belju i sjajan udarac Maukovića iz Srbije. Nakon brojanja Belji, naš predstavnik se brzo oporavio i pokušao da pridobije naklon sudaca nakon ovog knockdowna. Gosti Srbije očigledno odlično fizički pripremljen. I nije dao Belju u prvoj rundi puno da se razmaše. Belju imao dobrih udaraca, ali sigurno je svima u slici još uvijek onaj knockdown sredinom prve runde. Počinje druga runda. Kao što sam rekao, Beljo do sada u karijeri nevjerovatnih 98 borbi, u njih 70 pobjedu izborio nokautom. Sjajno je Beljo otvorio drugu rundu i krenuo po pobjedu. Sjajna je to borba bila. Nekoliko puta je krošeom prošao Srbijanac, ali nije se naravno ni Belje dao. Ovdje smo vidjeli jedan sjajan desni kroše Belje, evo još jedan, pa lijevi. Serijama je pokušavao prevagnuti naklon sudaca, u naravno svoju korist doći do 99. pobjede. Iz ugla sufliraju da ne čeka, da napada. Sada jedna eskivaža Belje i nekoliko dobrih udaraca pred kraj druge runde. Nakon knockdowna u prvoj rundi, Belje je pokazao puno više i pred kraj prve runde, naravno u drugoj rundi, dosta više od svog protivnika iz Srbije, reprezentativca boksačkog. A u trećoj je nastavio da probija gard Maukovića. Prolazili su ti krošeji, pokušao je sada jedan i direkt, nije prošao, ali lijevi i desni kroše su stvarno sjajno oružje Mostarca Belje. Evo vidite, uvijek su to serije od dva udarca, prvo lijevi pa desni kroše, onda ako prođe može i u tijelo.
Evo vidite, serija od tri udarca, lijevi i desni kroše onda u tijelo. Sada je sjajna eskivaža i nekoliko odličnih udaraca u glavu Moukovića. Očigledno se Bijeljo dobro pripremio za ovu borbu. Zna šta je, treba, šta može da prođe. Sada dobra eskivaža Moukovića. Jedan aperkat sjajan, ali nije to uzdrmalo Bijelju koji je, vidjeli ste sada ovaj lijevi, sjajan kroše lijevi u bradu. Malo je, malo više uzdrmao Moukovića. I kraj treće runde i kraj meča u kojoj je nakon onog sjajnog knockdowna Moukovića naš Bijeljo puno više u nastavku borbe pokazao. Možda se nećemo složiti sa sucima da je proglašeno 3-0 pobjeda za Bijelju, ali sigurno je da je Bijeljo u ovoj borbi puno više pokazao i zasluženo pobjedio. 85. put u karijeri pobjedu je slavio Mostarac Bijeljo protiv gosta iz Srbije, Petra Moukovića. Sjajna borba.